poštovani sugrađani. Mnogi vaši rođaci, prijatelji, komšije danas žive u zemljama Unije ka kojoj i mi težimo. Osjetili su i usvojili standarde koji mi želimo da primenjujemo u svim sferama života, od porodice do države. Njihova iskustva su nam pomogla svima, zato smo uvijek razgovarali jezikom razumijevanja i međusobnog poštovanja. Otuda i Beranska bratimljena sa gradovima država u kojima naši Bihorci žive. Poštovani građani, zahtjev za formiranje opštine koja dolazi od građana ovog prekrasnog krajolika Crne Gore nije aktuelan pred ove izbore. Zapravo, ovi dani samo pokazuju našu punu posvećenost ovom pitanju i u proteklom vremenu. Jer, uvaženi prijatelji, Demokratska partija socijalista na čelu sa predsjednikom Đukanovićem će uvijek o važnim pitanjima donositi odluke u kojima će interes građana biti na prvom mjestu. Faze kroz koje prolazi zahtjev Petničana to najbolje pokazuje. Nijesmo i nećemo se osvrtati na izjave neodgovornih pojedinaca i nekih partija pored ovog pitanja, jer znamo da su obmane njihov politički stil. Izgrađeno povjerenje i mnogi veliki rezultati koje smo zajedno postizali govore nam da na ovim izborima već znamo pobjednika. To je broj 11 i Evropska Crna Gora Milo Đukanović. Da je to tako, pokazujete vi danas u ovoj sali, odakle uvijek širena pobjednička atmosfera. I danas, i u danima dijaspore, i na saborima, znali su ovi plemeniti goštaci koji drže do riječi da sudbinu drže u svojim rukama i svojim mudrim odlukama, Demokratskoj partiji socijalista dajući snagu, a Crnoj Gori doprinose uspješnom hodu ka Europi. Cijenimo to svi i ne zaboravljamo. Uvaženi Petničani, kako nam i priliči, u nedjelju 14. oktobra izađimo i svečano i pobjednički na birališta i zaokružimo broj 11. To je garant prosperiteta i Petnice, i Berana, i Crne Gore. Naprijed još jednu pobjedu, naprijed Crna Gora, i živjeli! Hvala vam! Žao nam je što večeras zbog smrtnog slučaja u porodici nije sa nama i predsjednik opštinskog odbora.